Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje Tjednog izbora. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Održana je 11. sjednica Županijske skupštine Brodsko-posavske županije. Izglasan rebalans proračuna. Raspisan natječaj za gradnju nove školske zgrade osnovne škole Milan Amruš. Nagrade Simply the Best stigle u Slavonski Brod. Dobitnici Interpretacijski centar Ivane Brlić-Mažuranić i Mega Biker susreti. Obilježen Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Tjedan je počeo 11. sjednicom Županijske skupštine Brodsko-posavske županije, pretposljednjom ove godine. Glavna točka na dnevnom redu bio je rebalans proračuna. 19 glasova za i 16 uzdržanih. Tako su županijski vijećnici glasali o prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama proračuna za 2022. godinu. Kako je objašnjeno, rebalans je bio potreban zbog iznadplanskog, odnosno ispodplanskog punjenja pojedinih prihodovnih kategorija, usuglašavanja županijskog plana financiranja decentraliziranih funkcija s planom Ministarstva financija te planiranja nepredviđenih troškova. Na osnovu realizacije do 31.10. ove godine procjena je da ukupan iznos planiranih prihoda i primitaka proračuna Brodsko-posavske županije u iznosu od 1.296.405.595 kuna smanjuje se za 65.757.792 kune. Županijske vijećnike najviše je zanimalo sljedeće. Spominju se razlozi većinom nerealiziranih projekta. Da li su to projekti koji su odbijeni od ministarstva, bili su predviđeni u proračunu za ovu godinu, ili se radi o projektima koji nisu uopće odrađeni ili predani? Uglavnom nisu bili raspisani natječaji i zbog toga je došlo do nerealizacije unutar upravnih odjela. Na aktualnom satu nove informacije o temama o kojima se dugo priča. Jedno pitanje upućeno županu ponovno se ticalo osnovne škole Milan Amruš. Poštovani župane, imate li saznanje da li je raspisan natječaj za izgradnju osnovne škole Milan Amruš, s koliko će sredstava županija sudjelovati u izgradnji? Natječaj je raspisan i u 10% bi trebali dijeliti Brodsko-posavska županija i grad Slavonski Brod. Upravo je ova vijest bila jedna od važnijih ovoga tjedna. Nakon 6 godina iščekivanja, Ministarstvo znanosti i obrazovanja objavilo je javni natječaj za izgradnju nove zgrade osnovne škole Milan Amruš u Slavonskom Brodu. Evo kako su sve komentirali iz Upravnog odjela za obrazovanje, sport i kulturu i same škole. Nova zgrada osnovne škole Milan Amruš u Slavonskom Brodu više nije samo mrtvo slovo na papiru koje stoji u ladicama već 6 godina. Konačno je raspisan natječaj za izvođača izgradnje nove škole. Rok za dostavu ponuda je 28. prosinca. Bude li sve po planu, na proljeće sljedeće godine kreću radovi, a financijska sredstva osigurana su u državnom proračunu. U samom postupku realizacije u onom financijskom segmentu sudjeluje naravno Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, sudjeluje Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne skrbi, sudjeluje grad Slavonski Brod i sudjeluje naravno Brodsko-posavska županija. Ukupna planirana vrijednost javne nabave iznosi nešto više od 41 milijun kuna, odnosno oko 5,5 milijuna eura bez PDV-a. Obzirom na vrijednost investicije, različiti je i omjer sufinanciranja, tako da Ministarstvo znanosti i obrazovanja participira sa 72%, Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne skrbi sa 18%, grad Slavonski Brod sa 10% i Brodsko-posavska županija sa 10%. Maksimalan rok koji se može ponuditi za završetak građenja je 540 dana od dana uvođenja izvođača u posao. Dakle, do kraja 25. godine, evo, vjerujemo kako će naši učenici s teškoćama imati novi objekat. Pa mogu reći da smo presretni, presretni su roditelji, svi djelatnici. Puno je tu truda uloženo i puno je vremena prošlo. Mi smo u suradnji sa osnivačem, gradom Slavonskim Brodom i ministarstvom uspjeli to sve izdogovarati i evo nakon toliko vremena konačno dobre vijesti.
Iako pandemiji COVID-a još nije kraj, ona najgora borba je, čini se, iza nas. U toj su borbi nemjerljivu ulogu imali epidemiolozi. Za iskazano stručno znanje i profesionalnost tijekom pandemije Hrvatsko epidemiološko društvo dodijelilo im je priznanja i zahvalnice. Među njima su i slavonsko-brodski specijalisti iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Kroz taj zapravo jedan skromni čin koji je Hrvatsko epidemiološko društvo iskazalo, da je zapravo priznat naš rad tijekom ove pandemije koja evo još uvijek traje. Nije to mala stvar ako se zna koliko je rad epidemiologa tijekom najžešćeg vala pandemije bio važan u dijagnosticiranju, preporukama prevencije i zaštite, te svakodnevnom informiranju javnosti o opasnostima nove i tada još nepoznate koronavirusne bolesti. Koliki ogroman posao je odradila epidemiološka služba. Tu su i kolege iz drugih službi kao što je mikrobiologija, školska medicina, zaštita mentalnog zdravlja, posljedice same pandemije i razno raznih stvari koje su se dešavale tada, ćemo još osjećati niz godina. Međutim, kad se prisjetimo, dakle, početaka, kad se prisjetimo lockdowna, kad se prisjetimo prvih zapravo cijepljenja na području i naše županije, kad se prisjetimo onih početnih koraka gdje je bilo puno dilema, gdje smo se susretali sa nečim nepoznatim, pa evo, ja mogu kazati da su oči, dakle, i stanovništva bile uprte u moje kolege i epidemiologiju kao takvu, kao struku. Osobno, znači mi da smo u tih dvije i pol godine napravili maksimum onoga što smo mi mogli u našem opsegu posla, sa stručne i s ljudske strane. To vrijeme smo prošli mi sa stručne strane i vi ljudi sa te strane, u smislu nekih određenih nejasnoća, strahova, i mi smo, nadam se, bili tu da vam u tim svim tim tekućim problemima pomognemo, savjetima, stručnim savjetima, i bili smo cijelo vrijeme uz vas. Godišnje nagrade Simply the Best u raznim kategorijama dodjeljuju se od 2009. godine, i to za kvalitetu, inventivnost i kreativnost u turizmu. Dodjeljuju i zajednički udruga hrvatskih putničkih agencija i specijalizirani turistički magazin Way to Croatia. Za 2022. čak dvije su nagrade stigle u Slavonski Brod, i to Interpretacijskom centru Ivane Brlić-Mažuranić te Mega Bikers susretima. Svakako je to priznanje gradu, a nama vjetar u leđa za daljnje nastojanja u privlačenju što većeg broja posjetitelja, što naših lokalnih, što stranih, i naravno posjetitelja svih uzrasta. Interpretacijski centar spaja bogatu arhitekturu prostora, unikatni originalni namještaj, ostavštinu Brlića, no u isto vrijeme povijest spaja s budućnošću kroz suvremene načine prezentacije baštine. Samim ulaskom u prizemlje gdje se nalazi suvenirnica i nekakav početni info pulsa gdje se prodaju ulaznice, uglavnom je prostor namijenjen, recimo tako, prijemu mlađe populacije, jer se nalaze multimedijalni ekrani sa različitim sadržajima poput kvizova, memori igre, mogu se prelistati prve stranice nekih Ivaninih digitalnih izdanja. Najstarije brojkućno. Dolazi, znači, cijela Hrvatska i pa sve zemlje u okruženju, znači. Osnova su motoristi, naravno, ali to su i ostali građani prepoznali, i zapravo, kako bi rekao, i u gradu i u okolici svi nas vole, znači, kao motoriste, iako su motoristi možda nekad bili malo drugačije gledani, ali to se promijenilo kroz godine i mi smo zapravo sasvim obični ljudi koji, evo, za dobrobit svih radimo koje kakva događanja. Nekada su gotovo svi srednjoškolci i studenti putovali vlakom, no sve starija željeznička infrastruktura i vremenski duža putovanja nego su to na autobusom ili automobilom, od prijevoza vlakom odvratili su brojne studente. Već 4 godine HŽ zajedno sa Brodsko-posavskom županijom pokušava popularizirati putovanje vlakom, a za redovne studente koji su se javili na županijski natječaj to će biti i besplatno, jer županija i HŽ potpisali su ovoga tjedna novi ugovor.
Lako bi to došlo. Čestitam i hvala vam. Hvala vam puno. Evo ga ovako, formalno. Danas je HŽ Putnički prijevoz sa Brodsko-posavskom županijom. Četvrti ugovor, četvrtu godinu već uzasno potpisao ugovor o povlaštenom, odnosno besplatnom prijevozu studenata. Ja osobno smatram da je to doista pomoć ne samo roditeljima, ne samo studentima, da je to itekako veliki benefit, korist za društvenu zajednicu gdje oni žive, odnosno u ovom trenutku Brodsko-posavsku županiju. Donešena je odluka, znači da od 1. listopada do 30. prosinca iduće godine po jedinstvenoj cijeni svi studenti u Republici Hrvatskoj, znači, mogu se voziti svakodnevno za svoje potrebe studiranja, a naravno i za one nekakve privatne potrebe, pa će evo biti, kao što sam i malo prije rekao, vrlo interesantno i zanimljivo, znači omogućiti putovanje studentima i za vrijeme ljetne sezone da se može vlakom putovati na more. Upravni odjel je za potrebe realizacije ovoga projekta izradio potvrde našim studentima koji u svoje pametne kartice koje mogu izvaditi na željezničkoj blagajni, oni mogu dobiti kartu koja će im omogućiti, kao što smo rekli, neograničenu mogućnost prijevoza u periodu realizacije projekta, a to je dakle od 1. prosinca 2022. godine pa sve do 30. rujna 2023. godine. Trećeg se prosinca obilježava Međunarodni dan osoba s invaliditetom. U Slavonskom Brodu, ususret ovom danu, organizirana je svečana sjednica Gradskog povjerenstva za osobe s invaliditetom, na kojoj su tradicionalno dodijeljene nagrade i za poslodavca i volontera godine. Evo što smo zabilježili. Zahvaljujem se prvo prije svega svim nagrađenima koji su dobili nagrade volonterima i poslodavcu za zapošljavanje osoba s invaliditetom, a napomenuti na proteklu, osvrnuti se na proteklu godinu, to smo već rekli nešto u samom izvješću našem koje smo iznijeli i na ovim kritikama koje ste čuli poslije, definitivno nešto se radi i gradi, unapređuje se život i kvaliteta življenja osoba s invaliditetom u gradu Brodu, u Brodsko-posavskoj županiji, ali još uvijek je to daleko, daleko od onoga što mi očekujemo, što bi trebalo biti sasvim normalno. Nagrada se čini mi se zove priznanje za promoviranje volonterstva u našem gradu i evo ove godine je priznanje dobio naš volonterski klub Agenti Dobrote Studentskog katoličkog centra koji stvarno vrijedno rade cijele godine. Izrasli su iz velike, najveće volonterske akcije mladih u Hrvatskoj, a zove se 72 sata bez kompromisa. A onda su rekli zašto ne bismo nastavili, zašto samo dva dana u godini, u listopadu, hajdemo nastaviti, ima toliko potrebnih. I onda su se polako okupili, Denis je izrazio tu ideju i evo on je do dan danas voditelj kluba. I evo, okupili smo 50-ak mladih ljudi koji, evo, neki više, neki manje, neki češće, neki rijeđe, ali evo, ipak sudjeluju. Što je u stvari osnovni motiv za volontiranje? Pa prije svega zahvalnost, jer pomoći nekome je samo po sebi već određena nagrada i blagoslov. Sveta majka Terezija je rekla kako smo svi mi olovke u Božjim rukama. I kada se vodimo riječima Svetog Ivana Pavla II, da širom otvorimo svoja vrata Kristu i kada to pretvorimo u praksu, ovakve priče se pišu. U obilježavanje Međunarodnog dana osoba s invaliditetom uključila se i ovoga puta policija. Evo što su poručili iz Policijske uprave Brodsko-posavske. Prošle godine je od 35 prekršaja na taj dan 17 bilo onih koji su počinile osobe koje su krivo se parkirale na mjesto namijenjeno za osobe s invaliditetom. Kada gledamo na razini godine dana od 1868 prekršaja koliko ih je bilo, u ovoj godini već 412 prekršaja je utvrđenih upravo kršenjem ovakvih prometnih propisa. Mislim da mi kao vozači, sam sam vozač, to je jedan mali dio pažnje koji možemo posvetiti da ne parkiramo na takva mjesta jer biti na mjestu osobe s invaliditetom i ne moći se parkirati i izaći iz vozila na način kako je to predviđeno je problem koji vjerojatno samo oni mogu razumjeti kad govorimo o ovima koji čine takav prometni prekršaj. Mnoge osobe s invaliditetom
taj svoj znak pristupačnosti daju, to jest zloupotrebljavaju njihovi članovi obitelji, prijatelji ili netko tko već uzme taj znak. I ne jednom sam doživjela da iz vozila koji je parkiran na mjestu za osobe s invaliditetom uredno je vozilo označeno znakom, međutim iz vozila izlazi osoba bez ikakvih motoričkih problema, problema u kretanju, tako da čak to su mlade zdrave osobe, tako da evo nastojimo upravo ovom kampanjom nekako njih posvijestiti, ok, imate znak, ali parkirališno mjesto nije pravo znaka tog kartončića, nego pravo one osobe koja se otežano kreće da može, evo, na nekoj ravnopravnoj osnovi po izjednačenim mogućnostima pristupiti objektu gdje ide. Cijeli svijet izložen je klimatskoj i energetskoj krizi. Stoga stručnjaci više no ikad traže alternativne načine proizvodnje hrane i energije te drugih važnih životnih resursa. Novih izazova svjesni su i u Brodskom ekološkom društvu, gdje su ovoga tjedna priveli kraju projekt IEKA. Mi smo nizom projekata od 2007. na ovamo, Brodsko ekološko društvo, dakle, radilo na tome da zadrži ljude. Jer pašnja gajna izvor je bioraznolikosti. Vrlo je bitan za borbu protiv klimatskih promjena. Njegov značaj prikazan je široj javnosti. I to u filmu Gajna, borba za prirodu, klimu i ljude. Nastao je kao rezultat projekta IEKA. Bilo je puno aktivnosti u sklopu tog projekta. Dizali smo kapacitete i sebi i drugima. Imali smo klimatske kampove, radili smo aktivističke prakse, umjetničke, pravne alate. Sva što smo učili, a sudjelovali smo u jednoj nacionalnoj kampanji. Vladi Republike Hrvatske je predan apel da što prije napravi akcijski plan koji se veže za strategiju o klimatskim promjenama, a mi smo ovdje radili na lokalnoj kampanji, na kampanji borbe za prirodu, za ljude i za klimu na Gajni. Od vijesti iz sporta izabrali smo sljedeće. Osim Broda na Savi i košarkašice Broda igrale su utakmicu osmine finale Kupa Hrvatske Ružice Megle Rimac. Protivnik Brođankama bio je član Premijer lige Split koji je utakmicu shvatio vrlo ozbiljno te nije podcijenio klub koji igra u prvoj ligi Sjeveroistok koja je drugi rang natjecanja. Na kraju su Spličanke zabilježile uvjerljivu i visoku pobjedu sa 95-37. Očekivana pobjeda prvoligaša protiv drugoligaša, ništa u tome nije sporno, možda razlika mrvicu prevelika, ali eto, rezultat je takav kakav je. Kup je nama bitan jer tražimo ikakvu svijetli trenutak u ovom malo teškom trenutku za naš klub i tijekom ovih 8 kola, ako smo svi 8 izgubili, mi smo 3-4 utakmice bili blizu, igrali vrlo, vrlo korektno po mojoj nekoj skromnoj procjeni, tako da sam ja zadovoljan ovom ekipom, s obzirom na teškoće koje imamo, uvjetima kojima radimo, jer mi iz jednog grada kao što je Split da treniramo sat vremena dnevno, 5 treninga tjedno i da u ti 5 treninga igračice dođu na 2-3 treninga, znači situacija je malo bolja od rekreacijske. Jest, ja sam najstarija igračica, Brod trenutno plovi pomlađenom ekipom, no doista to nema nikakve veze, baš je drago nam što te mlade cure znači skupljaju u ovim, u prvoj ligi, skupljaju znači utakmice, skupljaju iskustvo i stvarno se vidi kako je počela sezona u prvoj ligi, vidi se da možemo konkurirati znači i drugim ekipama. Svijestima iz sporta stigli smo do kraja još jednog tjednog izbora. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana i doviđenja.